Eksperti su prognozirali da će lockdown, zabrana kretanja i povećano korištenje interneta dovesti do povećanja potražnje. Upozorenje, ovaj video opisuje probleme vezano za spolno zlostavljanje. Seksualna zloupotreba djece online je se povećala tijekom pandemije, gdje su milijarde ljudi oko svijeta zatočeni u svojim kućama, te su sami tim i žrtve zaključane u izolaciji sa svojim zlostavljačima. Vi ste na E-Lister kanalu i gledate kritiku nečistog uma. Like, share, subscribe, vozi! U septembru, izvještaj od strane Interpola je zaključio da zbog pandemije i lockdowna je dovelo do savršene oluje za seksualne predatore. Izvještaj navodi da je povećan broj materijala zloupotrebe djeci dijeljen putem interneta, pogotovo putem darkneta, kao što je dovelo do povećanja vlastito kreiranog materijala poput nude selfija djece koji se dijeli na internetu. Restrikcija na kretanje i provođenje vremena u kući je dovela do potražnje takvog materijala zbog raspada ekonomije i sve većih broja prilika za zlostavljanje. U sve tu dolazi do sporije intervencije na prijavi o zlostavljanju zbog otkaza i smanjivanja kadra. Generalni sekretar Interpola Jürgen Stock je za medije rekao: istraživanje pokazuje samo vrh ledenog brijega u online svijetu dječjeg zlostavljanja. Bitno je napomenuti da svaka slika i video dječjeg zlostavljanja je dokaz pravog zločina nad stvarnom djecom. Svaki put kada se te slike gledaju, od tog djeteta se pravi ponovo žrtva, te njihova bol svaki put veća. Interpolov izvještaj potvrđuje najmračnije strahove koji su uvećani zbog globalne organizacije i vlada tijekom ranijih faza pandemije. FBI je naznačio u martu da će zbog zatvaranja škola djeca sve više provoditi vremena na internetu, te će biti dovedena u situaciji da mogu biti zlostavljani. Samo nekoliko dana ranije, IWF, volonterska organizacija koja identificira online kontekst spolnog zlostavljanja djece, je upozorila da su djeca u najvećem riziku zbog tada nadolazeće pandemije. Na početku aprila, Nacionalna agencija za kriminal Velike Britanije predvidjela rast zločina seksualnog zlostavljanja djece prilikom lockdowna diljem svijeta. Ali ovdje dolazi do gore stvari. Seksualni prijestupnici su već diskutovali o mogućnostima zlostavljanja djece na forumima i chat platformama. Od tada, ti strahovi su postali realnost u mnogim državama diljem svijeta, putem zastrašujućih trendova i izvještaja medija. Na kraju aprila, američka organizacija RAIN je otkrila da je došlo do povećanja od 22% u mjesečnim pozivima gdje su djeca i stariji maloljetnici prijavljivali spolno zlostavljanje. Pola od njih je imalo ispod 14 godina. 67% je prijavilo članove vlastite porodice kao zlostavljače, te 79% njih živjelo sa njima. U isto vrijeme, Indija je primila više od 92.105 SOS poziva u 11 dana koji se dotiču spolnog zlostavljanja djeci. Glasnogovornik internacionalne pravde u Filipinima je upozorio da se lokalni predatori live streamaju ogroman broj online spolnog zlostavljanja djece, te su distribuirali takav materijal diljem zapadnog svijeta. Zaklada za zaštitu djece u Indiji naznačila da je došlo do povećanja od 95% u potražnji za dječjom pornografijom, te povećanja od 200% u jednom trenutku u potražnji videa gdje se djeca tuku, dave, muče i krvare. U Australiji izvještaji prikazuju da je došlo do rasta od 122% što se tiče online spolnog zlostavljanja djece tijekom lockdowna u aprilu, maju i junu. Koordinator forenzike u Novom Južnom Velsu Nathan Green je rekao da su restrikcije tijekom pandemije dovele do zaključavanja porodica u kuće i da ako u tim porodicama postoji osoba koja zlostavlja, velika je mogućnost da će se zlostavljanje sve više dešavati. Green je također rekao da statistički svaki od stanovnika Australije zna barem jednog zlostavljača. Postoji mnoštvo dječjeg zlostavljanja u društvu danas i većina se dešava putem tehnologije. U intervju za Vice, Green je potvrdio da je došlo do povećanja materijala zlostavljanja djece na darknetu. Ali to nije sve. Mnoge stranice koje objavljuju materijal spolnog zlostavljanja djece su pala od prevelike količine materijala koji se uploada u jednom trenutku. Forumi s temama pandemije su počeli brojati preko 1000 članova koji su podijelili stotine i stotine videa i slika gdje prikazuju svoje tendencije prema zlostavljanju djeci. Problemi borbe online zlostavljanja su produbljeni tijekom pandemije. IWF je izvještavao da između 16. marta i 15. aprila prvog mjeseca lockdowna je oboreno 1500 web stranica koji sadrži materijal zlostavljanja djece i dječje pornografije, što je za 89% manje oborenih stranica nego u februaru. U to vrijeme, Mark Zuckerberg je objavio da će Facebookovi moderatori raditi od kuće
da će kompanija uvećati broj vještačke inteligencije koja će moderirati Facebook tijekom pandemije. Ovo što vidimo ovdje je dokaz koliko globalna kriza utječe na borbu protiv spolnog zlostavljanja djece. Čak i kada analitičari rade uobičajno, imaju problema da skinu zli sadržaj, koji sada još duže stoji online, da svi to mogu vidjeti. To znači da je sve više prilika za seksualne predatore da dijeli taj materijal, rekla je Susie Hargrave za Guardian. U septembru Interpol je krenuo da se hvata u koštac s ovim problemima putem preporuka. Preporučili su da države osiguraju telefonske linije i socijalne mreže kako bi što lakše zabilježili i prijavili seksualne prijestupnike. Izvještaj također sugeriše da tijekom pandemije povećaju svoje kapacitete kako bi virtualno zaštitili djecu tijekom pandemije. Zbog limitirane dostupnosti ovih servisa i manjka edukovanog kadra koji ima ključnu ulogu da prepoznaju prijave spolno zlostavljanje djece. Kod nas javna je tajna da se djeca zlostavljaju zbog loših ocjena i čega već ne. Također dolazi do obljube djece pa do brakova između muškaraca od preko 35 godina i djece između 12 i 14 godina. S obzirom da kod nas niko nema volju da prijavljuje takve slučajeve, oni zažmire takve događaje.